Pozdrav dragi knjigoljupci, volite li Jane Austen? Ne znam za vas, ali u ovo doba godine ja imam ogromnu potrebu čitati Jane Austen. Većinu njezinih dijela sam pročitala, dobar dio i više puta, i razmišljala sam malo zašto mi njezine knjige toliko pašu u ovo doba godine. Mislim da je ovo doba godine kad možda malo više razmišljamo ili osjećamo naše vlastite životne vrijednosti i gdje stojimo s njima. A Jane Austen s velikom lakoćom obrađuje upravo takve teme. Teme u kojima su odlike ne individue, nego karaktera. S vama bih podijelila nekoliko tema koja ona nevjerojatno dobro obrađuje svojim romanima, na svojstveno zaigran i romantičan način. Prvo bi bilo da njezini likovi imaju tu nevjerojatnu snagu prevladati negativne situacije u životu, pa makar su imali teško djetinjstvo ili neobično teške životne okolnosti. Druga stvar, a mislim da je to dosta specifično i za englesko društvo, ali kada te ljudi loše tretiraju i loše se odnose prema tebi, uzvrati im ljubaznošću. Treće bi bilo moć napornog i upornog rada, čak i kad nam je teško, čak i kad smo pod pritiskom. I jedna draga stvar u tome, ne očekuj milostinju, ali zatraži pomoć kad ti je potrebna. Tim se ja učim. Dalje, ne gubi samopoštovanje, poštuj vlastite granice i redovito ih postavljaj i ne sumnjaj u vlastitu vrijednost. Budi iskren, bez obzira na posljedice. Budi velikodušan, u svakom trenutku dijeli ono što imaš. Voli bez zadrške, ali ne radi kompromise s vlastitim vrijednostima koje nosiš u sebi i koje su ti važne. Usudi se sanjati i slijediti svoje srce, čak i kada te vodi izvan zone komfora. Živi prema svojim uvjerenjima i budi osoba koja ne samo govori, već i djeluje. Kada su u pitanje odluke koje mijenjaju život, budi razuman i budi praktičan, ali uzmi u obzir i svoje srce. Budi dobar prijatelj koji iskreno brine za svoje prijatelje. Budi spreman za žrtvu, za ljude koje voliš, osobito kad su stari, nemoćni ili u problemu. Bez obzira koliko si uspješan u životu, nikad ne gubi poniznost. I ako si imućan, ne budi razmetljiv. Jedna vrlo bitna pouka u životu, znati kada reći da, a kada reći ne. Planiraj svoje riječi i razmisli prije nego što govoriš. Sjetimo se Eme. Budi osoba s dubinom i radi na svom razvoju. Razvijaj se i mijenjaj i pokušaj da to bude u dobrome smjeru. Pravo bogatstvo leži u obitelji i u prijateljima, ne u materijalnom dobru. I na kraju jedna floskula, ljepota nije u izgledu, već dolazi iznutra, ali mislim da nam romani Jane Austen to najbolje pokazuje, jer se tako lako zaljubljujemo u njezine likove, a da ih nikad nismo vidjeli. Evo, mene je jako razveselilo razmišljati o ovim stvarima. Nadam se da će veseliti i vas i da će vas inspirirati za bolju i sretniju novu 2025. godinu. Ljubim vas i grlim puno. Pusa Bog.